Milost vam Boga Oca i mir Gospodina Isusa Krista, braćo i sestre, i svi vi koji imate volje poslušati riječ Božiju. Ovaj svoj video, ili bolje rečeno više audio uradak, počet ću pitanjem treba li nam Ilija danas? Nama osobno, ali i zemaljskim i vjerskim poglavarima. Ja sam siguran da nam treba, no želimo li ga mi? Prorok Ilija, ili kako ga Sveto pismo naziva Ilija Tišbijac, rođen je oko 912. godine prije Krista u Tišbi. Bio je čovjek koji je doslovno vatreno revnovao za vjeru u jednoga pravoga Boga Jahvu. Čak i njegovo ime u hebrejskom znači Jahve moj Bog. Po svome imenu prorok Ilija se upravo za tu istinu borio i revnovao cijeli svoj život. Neću se ovdje baviti cijelim Ilijinim djelovanjem, ali vam svakako preporučujem pročitati u Svetom pismu u prvoj knjizi o kraljevima od 16. glave 29. retka, pa do druge knjige o kraljevima, druga glava 25. redak, kako biste bolje upoznali koliko je to bio veliki prorok. Samo ime koje je dobio od drugih, čovjek Božiji, jasno govori koliko je Bog Jahve djelovao po proroku Iliji. Oživljavao je mrtve, upravljao je vremenom, riječ je njegova bila kao oganj, a i sam je upravljao ognjem te činio i druga čuda poput umnažanja hrane. Sve to činio po riječi Jahvinoj jer je bio čovjek vjere u Boga Jahvu i potpunog pouzdanja u svoga Boga. Na kraju nije ni doživio zemaljsku smrt, nego biva, kao što znamo, čudesno uznesen na nebo u vatrenim kočijama. Time mu je i sami Bog Jahve pokazao koliko je bila velika nagrada i koliko je zaista velika nagrada onih koji ga ljube. A prorok Ilija je zaista ljubio Jahvu svim srcem svojim. Ilija je bio siromašan, ništa od zemaljskog nije posjedovao, živio je u pustinji, te možemo reći kako je bio potpuno slobodan, ali u stvari jedino slobodan za Boga Jahvu. Dakle, čovjek siromaštva, molitve, posta i potpune predanosti Bogu Jahvi. Nažalost, prorok Ilija je bio, kao i većina pravih Božjih proroka, proganjan i nepoželjan. Na kraju, od koga bi takav čovjek mogao biti progonjen? Zar ne bi svatko poželio njegovu blizinu? Kako bi dobili odgovor na to pitanje, pročitat ću vam jedan dio iz Svetog pisma, iz prve knjige o kraljevima, 17. glava, redak 1. Govori ovako. Ilija Tišbijac iz Tišbe Gileadske reče Ahabu: živoga mi Jahve Boga Izraelova, komu služim, neće ovih godina biti ni rose ni kiše, osim na moju zapovjed. Tko je bio taj Ahab kome se tako jasno, nedvosmisleno i u ime Boga Jahve obratio Ilija? Možemo reći da je Ilija Ahabu u stvari navijestio Božju kaznu. Zašto je to Ilija učinio? Ahab je izraelski kralj koji je stolovao od 869. do 850. godine prije Krista, oženio se Izebelom, kćeri tirskoga kralja. O tome Sveto pismo govori u prvoj knjizi o kraljevima od 16. do 22. glave i upućuje na to da je upravo ta žena Izebela bila dominantna i da je jako utjecala na kralja Ahaba, uvjeravajući ga da napusti svoga Boga Jahvu i uspostavi religiju Bala u Izraelu, što je nažalost on i učinio. Osim svega zla i proklestva koje je s time došlo i na izraelski narod i na njega, još je na nagovor svoje žene Izebele dao pobiti sve proroke Jahvine. Na sreću, ipak je kraljev dvorski upravitelj bogobojazni Obadija, koji je bio izuzetno pošten i bogobojazan, uspio spasiti stotinu proroka koje je skrivao u spiljama i hranio i da nitko za njih ne zna. Evo, možemo samo zamisliti to bogatstvo, duhovno bogatstvo koje je imao kralj Ahab kroz proroke Božije i koliko ih je na kraju krajeva imao kad je Obadija uspio stotinu njih spasiti. Vjerujem da ih je barem bilo još stotinu, ako ne i više. A izraelski kralj ih je dao pogubiti upravo na nagovor te bezbožne svoje žene Izebele, idolatričarke Bala, kojim se i sam kralj Ahab potpuno predao. Ilija nakon ovih objavljenih riječi Ahabu, nažalost, mora pobjeći i sakriti se. Bog mu u tome pomaže, upućuje ga točno gdje će pobjeći, te pismo o ovome ovako govori. Idi odavde
i kreni na istok i sakri se na potoku Keritu, koji je nasuprot Jordanu. Pit ćeš iz potoka, a gavranima sam zapovjedio da te ondje hrane. Ode on i učini po riječi Jahvinoj i nastani se na potoku Keritu, nasuprot Jordanu. Gavrani su mu jutrom donosili kruha, a večerom mesa iz potoka je pio. Evo, vidi se koliko i na koji način se Bog Jahve brine za proroka Iliju, jer ga doslovni gavranovi hrane. Ipak, Bog je za njega imao svoj plan, potok na kojem se to vrijeme jedno napajao je presušio, ali opet Bog Jahve daje mu jasne upute kuda će dalje krenuti. Nakon toga slijedi Ilijin susret sa siromašnom udovicom, koja ga uz čudesnu Božju intervenciju prehranjuje, iako nije ni sama imala dovoljno hrane ni za sebe ni za svoga sina. U biti, trenutak u kojem dolazi Ilija, ona gotovo uopće nema nikakve hrane. Evo tu Ilija uz veliku i predanu molitvu Bogu Jahvi čini i čudo oživljenja umrlog sina udovice. Bog se smilovao na ove riječi Ilijine molitve. Jahve, Bože moj, zar zaista želiš udovicu koja me ugostila uvaliti u tugu umorivši joj sina? Jahve, Bože moj, učini da se u ovo dijete vrati duša njegova. Bog Jahve je zaista uslišio tu Ilijinu molitvu i vratio dušu djetetu. Posebno je u stvari još za dodati i istaknuti i upravo i to svjedočanstvo i učvršćenje vjere te žene koja je svjedočila tom događaju, gdje ona i svojim riječima potvrđuje kako je riječ Jahvina u Ilijinim ustima zaista istinita. Evo, to je stvarno veličanstveno kako Bog djeluje u svim smjerovima, u svim širinama i dubinama, među svim ljudima koji su otvoreni poslušati riječ Božju i prihvatiti Božje čudo kao što je ta žena prihvatila. Glad u Samariji gdje je stolovao kralj Ahab bila je sve gora i sve žešća. Preko 3 godine nije pala kap kiše, možemo misliti što je to značilo za hranu. I to jest, kap kiše nije pala od onoga dana kad je prorok Ilija rekao Ahabu da neće biti kiše dok on ne kaže da ponovo padne. Božja kazna zbog grijeha i opačina izraelskog kralja, ali i naroda, bila je na vrhuncu. Jer i narod je prihvatio svu idolatriju koju je taj bezbožni, bogopobunjeni kralj propisao. Možemo to i tekako s današnjim vremenom usporediti kako smo spremni prihvatiti sve moguće zapovjedi koje su bogohulne, koje su bogopobunjeničke od naših vlastodržaca. Evo, nek samo stavimo to u kontekst i ovoga vremena što čitamo u Svetom pismu. Kralj Ahab pozvao je svoga dvorskog upravitelja Obadiju i odlučio je s njim pretražiti svu zemlju u kojoj je stolovao, ne bi li pronašli nešto trave ili vode kako bi barem prehranili konje, magarce i stoku od kojih su i sami trebali preživjeti. Ahab je krenuo jednim putem, a prema njegovoj odluci Obadija je krenuo drugim putem, znači razdvojili su se i krenuli u potragu za vodom, za travom. Tijekom dugih godina te suše i gladi prorok Ilija se stalno usrdno i s povjerenjem molio da se srca Izraelaca odvrate od idolopoklonstva i vrate vjernosti upravo Bogu Jahvi. Prorok je strpljivo čekao dok je ruka Gospodnja žestoko pritiskala tu osuđenu zemlju. Tada Bog Jahve reče proroku Iliji: idi, pokaži se Ahabu jer želim pustiti kišu na lice zemlje. Ilija posluša i krenu pokazati se Ahabu. Ne treba podsjećati na položaj koji je imao pred Ahabom i na svu mržnju tog bezbožnog kralja prema proroku Iliji. Međutim, Ilija je prvo susreo Obadiju i u tom trenutku Ilija traži od njega da ide kralju Ahabu i navijesti njegov dolazak, te mu Ilija govori: idi i reci svome gospodaru, evo Ilije. U tom trenutku Obadiju obuzima panični strah, pokušava se pred Ilijom opravdati i ne želi Ahabu donijeti tu vijest jer se bojao za svoj život. Zašto se bojao za svoj život? Pa saznajemo od Obadije kako je Ahab po cijeloj zemlji tražio Iliju, te govori u biti koliko je kralj bio ljut i razočaran što ga nisu pronašli, da je čak zakleo sav narod i kraljestvo. To bi u biti značilo da ni on kao kralj, ali ni bilo tko drugi neće imati mira dok ne pronađu proroka Iliju. Koliko je to bila dubina mržnje. Obadija se također boji kako sam govori Iliji, da dok on dođe i kaže kralju da je Ilija na određenom mjestu, da će duh Jahvin premjestiti Iliju tko zna kamo. I
time bi se kralj Ahab osjetio izruganim, prevarenim, a možda bi smatrao da mu je Obadija i lagao. Osim toga, za pretpostaviti je da se Obadija boji i da bi mu kralj Ahab zamjerio što i sam nije pogubio proroka Iliju, s obzirom da znamo kako je bila tražena Ilijina glava. Obadija u tim trenucima gotovo preklinje Iliju i nagovara ga da njega ne miješa u to, a i podsjeća proroka Iliju, onako molečivo, opravdavajući se, koliko je on od mladosti svoje bio uz Jahvu, koliko se boji Jahve i koliko mu služi. Obadija poteže i zadnji adut, podsjećajući Iliju kako je sakrio i spasio 100 proroka od Izebelinog pogubljenja. Kao da kaže u biti Iliji, pa zar nisam dosta učinio, pa moram li baš i ovo? Ilija ipak uvjerava Obadiju kako će se još danas pokazati Ahabu. A što je na neki način bilo i obećanje Obadiji da ga neće iznevjeriti. Ono, stvarno ću se danas pokazati njemu, neću te prevariti. Obadija ipak na kraju to prihvaća, kreće ususret Ahabu i prenosi mu vijest da stiže Ilija, koji se i pojavljuje i staje pred tog bezbožnog i punog mržnje kralja Ahaba. I sada imamo situaciju, kralj i prorok stajali su lice mu lice. Iako je Ahab bio ispunjen strašnom mržnjom, u nazočnosti Ilije izgleda je onako jadan, ostavljen od svih, bespomoćan. Ahab mu onako po nekakvom mom viđenju upućuje prve strašljive riječi. Jesi li ti onaj koji upropašćuje Izraela? Ahab i nesvjesno iznosi te najdublje osjećaje svoga srca. Ahab je znao da su Božjom riječu nebesa postala kao užaren metal te 3,5 godine. A ipak se trudio da krivnju za teške kazne koje su zadesile zemlju prebaci na proroka Iliju. Eto, Ahab za glad i 3,5 godine bez kiše optužuje proroka Iliju te i dalje, iako shvaćajući da on nema ništa s time, nego je to Božja odluka i kazna, jasno pokazuje ustrajnost u pobuni protiv Boga Jahve i njegove riječi. Ahabovo otpadništvo i sljepilo nema kraja. Svjestan svoje nevinosti, Ilija stoji pred Ahabom i ne pokušava se izgovarati ili polaskati kralju. Ne pokušava izbjeći kraljevu srdžbu dobrom nekom vješću da je suša skoro pri kraju, jer to je bila vrlo dobra i važna vijest, a Ilija je znao da Bog priprema kišu. On nema nikakvog opravdanja koje bi ponudio kralju. Uvrijeđen, boreći se za Božju čast, Ilija odbacuje Ahabove optužbe neustrašivo objavljujući kralju da su njegovi grijesi i grijesi njegovih otaca navukli na Izraela ovu strašnu nevolju. Ilija mu odgovara: ne upropašćujem ja Izraela, nego ti i tvoja obitelj, jer ste ostavili Jahvu, a ti si sljedbenik Baala. Nakon toga prorok Ilija Božjim autoritetom zapovijeda Ahabu i traži od njega da skupi na brdu Karmelu sav Izrael i 450 Baalovih proroka koji jedu za stolom Izebelinim. Ajmo reći, Ilija je sportskim rječnikom pozvao sve njih protiv sebe na utakmicu u kojoj će pobjednik biti onaj čiji je Bog pravi Bog. No, o nastavku tog velebnog Božjeg natjecanja ćemo nekom drugom prilikom, iako je svima jasno tko je pobjednik. Ljubljeni moji, ovdje valja zastati i promisliti o svemu što smo do sad čuli. Tu je otvoreno puno pitanja i zaista bi na svako od njih trebalo odgovoriti, ali to nećemo sada moći. Razmotrimo ono što mi je danas bitno za naglasiti. Vraćamo se na pitanje, je li vrijeme za novog barem jednoga Iliju? Želimo li ga? Možemo li se nositi s riječima koje on donosi u ime Božje? Može li današnji čovjek nositi Ilijine riječi koje su biti riječi Jahve, Boga nad vojskama i samoga gospodina Isusa Krista? Iz svoga osobnog iskustva znam da ne može i da ne želi. Pod osobno iskustvo mislim na vrijeme kada sam i sam lutao u grijehu i nisam prihvaćao riječ Božju i živio po Baalovim pravilima. Ali mislim i na osobno iskustvo kada u punini istine želim drugima približiti riječ Božju i živoga, istinitoga gospodina Isusa Krista. Iako je i danas itekako potreban glas stroge opomene, jer se narod, svećenstvo i vladari sve više strovaljuju u bezdan ognjenoga jezera, nitko to ne želi. Nikome nije do opomena i strogih ukora. Naravno, ne baš nikome, ali vrlo malo je takvih ljudi, vrlo malo je takvih vjernika. Teški nas grijesi odvajaju od Boga, narode moji.
Pa dobro, je li vrijeme za sladunjave riječi naših vlastodržaca u kojima nema ni trunke Boga Oca i gospodina Isusa Krista i njegovog nauka? Je li vrijeme za uglađene propovjedi koje se toliko često čuju i ne ostavljaju trajan dojam i zvuče poput truba koje ne ostavljaju jasan zvuk? Nažalost, ljude ne probija sve do srca jasna i oštra riječ Božja. Promatrajmo prvo sebe kao Ahaba, tog bezbožnog kralja. Imamo li svoje idole? Kome se klanjamo? Kome se molimo? Koliko smo zla spremni učiniti da po svaku cijenu obranimo svoju idolatriju? Koga smo spremni poslušati na svom putu s Bogom? Izebelu ili Iliju? Koga smo spremni optužiti za naše neuspjehe i prokletstva? Tko je taj krivac? Mogli bi se ovdje promatrati i u pozicijama i udovice, i Izebele, i Obadije, i pobijenih proroka, i spašenih proroka. Ipak, možemo li se i na trenutak promatrati kao prorok Ilija? Imamo li te smjelosti i hrabrosti? Ako nemamo, zašto nemamo? Bog traži upravo ljude slične Iliji, Natanu, Ivanu Krstitelju, ljude koji će njegovu poruku i riječ nositi i propovijedati vjerno i istinito, koji neće gledati na posljedice, koji će istinu izgovarati hrabro iako ta istina traži žrtvu do kraja, svega što se ima. Ako ne možete biti poput Ilije, možete li poslušati ono što Ilija u ime Boga Jahve prenosi? A prorok Ilija je samo vršio Božju zapovjed, i to prvu Božju zapovjed iz koje je mogao ispuniti i sve druge zapovjedi. A prva Božja zapovjed, kako je zapisana u knjizi Izlaska 20. glava 2. do 6. redak, glasi ovako. Ja sam Jahve Bog tvoj koji sam te izveo iz zemlje egipatske, iz kuće robstva. Nemoj imati drugih bogova uz mene. Ne pravi sebi lika ni obličja bilo čega što je gore na nebu ili dole na zemlji ili u vodama pod zemljom. Ne klanja im se niti im služi, jer ja, Jahve, Bog tvoj, Bog sam ljubomoran. Kažnjavam grijeh otaca, onih koji me mrze, na djeci do trećeg i četvrtog koljena, a iskazujem milosrđe tisućama koji me ljube i vrše moje zapovjedi. Ljudi moji, narode moji, nemojmo imati nikoga drugoga, ali baš nikoga osim Boga Oca i Sina njegovoga našega gospodina Isusa Krista. Zar je to toliko teško? Kako ćemo postati poput Ilije, Natana, Ivana Krstitelja? Čitajući, moleći, proučavajući, slušajući i vjerno noseći riječ Jahve živoga Boga. Tako neka bude. Amen. Aleluja.